Evo, još jednom pozdrav svima. Dakle, ja ću govoriti o logoterapiji. Evo, sad ne znam koliko vam je to uopće poznato, što je to, pa ću evo ja to nekako probati iznijeti, koliko je moguće u nekakvom smislenom obliku da to bude opet i na korist i svima nama. Jel? Logoterapija jest jedna psihoterapija, jedna vrsta psihoterapije. I kako bih ja opisao tu sad vrstu psihoterapije, malo ću ući u povijest, odnosno u lik i dijelo tog osnivatelja te psihoterapije, a to je Viktor Emil Frankl. Prije nego što to počnem pričati, o njemu prvo ću, ajmo reći ovako, objasniti ili razgraničiti o čemu ću govoriti, a o čemu nećemo govoriti. Dakle, tema je duhovno u čovjeku. U logoterapiji, jer smo tako to nekako formulirali. Dakle, ima jedna pričica zgodna koja kaže kako je u jednom naselju, u jednom malom gradu živio jedan čovjek među drugim kućama, imao je i vrt kao i drugi, međutim, dok su svi obrađivali taj vrt, on je taj vrt zapustio. Bio je potpuno zapušten i zarastao i pomalo bio ruglo za sve te ljude koji su tamo živjeli. Bilo im je neugodno jer je tako bilo dosta vidljivo to zapušteno njegove. I nakon nekog vremena je to čovjek počeo obrađivati i obradio ga i postao praktički najljepši vrt tamo. I prolazi onda župnik, kad je to sve se tako lijepo posložilo, kaže mu župnima, bravo, kako ste vi s milošću Božijom obradili, uredili ovaj vrt. A onda ga ovaj čovjek pogleda, kaže, a jeste župniče vidjeli kad ga je samo milost Božja obrađivala kakav je bio. Dakle, visno. Dakle, mi ćemo govoriti ne o milosti Božjoj, to vjerujemo, to ispovjedamo to, nego ćemo sad govoriti o ovom našem dijelu kojega čovjek može napraviti. Milost pretpostavlja narod. Mi možemo zazivati Boga, ne možemo, nego hoćemo, želimo i sve to. Ali neke stvari je Bog nama dao na popravku, na upravljanje, na odlučivanje. Imamo slobodu, imamo puno tih darova koje spadaju naravno u stvoreno. Što ne umanjuje Božju veličinu, da pače. Nego često da se zna dogoditi kako mi i ono što možemo prepuštamo Bogu. Jel? Dakle, Bog se nama dao 100% u Isusu Kristu. Ali isto tako poziva nas da 100% svojih sposobnosti uključimo u življenje. Dakle, ne mogu ja reći, Bože, evo ja ću živjeti na 80% svojih mogućnosti, a evo ti ostalo. Jel? Dakle, ja sa 100%, pa što onda tako ne mogu, onda vjerujemo da Bog dolazi u tu našu nemoć. Dakle, evo, bavimo se čovjekom. Jel? Na drugom Vatikanskom koncilu je rečeno da je svaka znanost, ako se vodi načelima svoje znanosti, principima, etičkim pravilima, neupitno dovodi do stvoritelja, odnosno do onoga koji je utkao te zakonitosti u stvoreno. Jel? Dakle, i kad proučavamo ovo stvoreno, mi dolazimo do stvoritelja. Dakle, evo, bavimo se tim stvorenim. Tamo negdje početkom 20. stoljeća pojavio se Sigmund Freud sa svojom psihoanalizom. To je bilo nešto novo u smislu da su se prepoznali u čovjeku psihički ili psihičke komponente čovjekovog života. Dakle, ne samo tijelo, on nije vjerovao baš možda u dušu, ono u smislu kako mi to držimo, nego evo, primjećivao fiziološke promjene, primjećivao da ljudi kad imaju neke fiziološke promjene, odnosno kad je fiziološki organizam skroz u redu, postoje psihički nekakvi problemi. I onda je tu počeo istraživati i donio puno zanimljivih stvari. Nije baš da je u svemu bio u pravu ili poslije su i mnogi koji su nastavili tim putem nisu se slagali s njim. No svakako u tom nekakvom krugu mladih studenata tada, odnosno đaka, bio je taj Viktor Frankl koji se rodio 1905. I on je već tada nekako slutio da imao je veliku strast prema toj, bio je židovi,
I ovoga, imao je strast prema tom čovjeku, prema mudrosti, prema znanju i zanimalo ga je to u čovjeku. Jel? I pokušavao je razumjeti to što je to u čovjeku i malo pomalo je shvaćao da ono temeljno što čovjeka pokreće u životu nisu nagoni, nisu nekakve podsvjesne stvari, i to igra ulogu, ali temeljna, glavna stvar u životu čovjeka jest potreba za smislom. Dakle, mi smo i dalje unutar stvorenoga i on je prepoznao da je ta čovjekova potreba za smislom temeljna potreba, a da se to može ostvariti samo tako ako čovjek živi za neke vrijednosti. A to je opet moguće zato što je shvatio da je čovjek, i to je shvatio studirajući filozofiju, egzistencijalizam, shvatio da je čovjek osoba, tako i mi to definiramo. I Frankl ima praktički, kako Pavel kaže, duh, duša i tijelo. I Frankl isto tako ima tu duh, to je ono najdublje u čovjeku, to je ono osoba što kažemo. Ono kad čovjek kaže ja jesam, mi vjerujemo da se to događa po Božijem ja jesam, ali ono čovjekovo ja je najdublje, čovjek, to je duhovna stvarnost čovjeka. Ima duša koja je psihička stvarnost i tijelo. Ja. I on je shvatio da je to sad ono duhovno u čovjeku najvažnija komponenta. I kad nema te ispunjene duhovne komponente, dakle kad čovjek nije usmjeren prema nekome ili prema nečemu, mogu se onda pojavljivati i psihičke smetnje koje nisu izvorno psihičke nego duhovne. Frankl je to rekao da život postavlja čovjeku pitanje. Dakle, nije čovjek taj koji pita koji je smisao mog života, nego životne okolnosti, prilike, konačnici vjerujemo Bog, stavlja čovjeka pred takvu situaciju gdje čovjek mora odgovoriti. I čovjek je biće odgovora. I u tom odgovoru jest i njegova odgovornost. Dakle, Frankl razumijeva da je čovjek biće prije svega tako da traži tu nutarnju smislenost. Svaki čovjek ima tu potrebu za smislom. E sad, šta može biti smisao? Niko nikom drugom ne može dati smisao. Ne mogu ja dati vama smisao, niti vi možete meni reći šta je moj smisao. To je vrlo osobna stvar. Možemo to nekako usporediti s kršćanskim pozivom. Koji je moj poziv u životu? Koja je moja misija u životu? Koje je moje opredjeljenje? I ovoga, u konačnici, što ja radim ovdje? Koja je moja životna zadaća? I to je Frankl uočio upravo to ono što sam malo pre rekao. Ako čovjek ne odgovori na tu zadaću, odnosno taj poziv, da tako kažem, događa se nešto što je on nazvao noogena neuroza, od grčkoga noos, što bi značilo duh. Dakle, neuroza koja je prouzročena duhovnim. Radi se o tome da u tom ostvarivanju tog smisla ja mogu činiti, ostvarivati smisao na tri različita načina. Prvi način je kad nešto daje svijetu u kojem živim, kad živim za nešto ili za nekoga, za obitelj, za Boga, za nešto što nadilazi mene, a što je objektivno prisutno u svijetu. Dakle, ono što nazivamo vrijednosti, život, sloboda, domovina, dakle sve ono što općenito ljudi smatraju vrijednošću. Dakle, kad sebe dajem nečemu, tako sebe ostvarujem. Iako sam rekao na početku da nećemo govoriti o teologiji, o Bogu, nego onom ljudskome, možemo odmah razumjeti koliko je ovo u stvari ono na ljudskoj razini kršćanski. Jer i Frankl kaže, citira, iako je Židov bio, citira pismo koje izgubi svoj život, dobit će ga. I upravo to, što više ja sebe dajem, ja sebe ostvarim. Dakle, mi smo pozvani, dakle, nemoguće, dakle, po toj antropološkoj slici čovjeka, pogreška nastaje kad se čovjek počne baviti sobom. Dakle, jedna stvar je kad ja nešto ostvarujem, kad sebe dajem, jedna skupina vrijednosti. Druga skupina vrijednosti kad primam nešto. Mi smo sad imali iskustvo primanja. I to je lijepo bilo. Ja. I to je nešto što ispunja čovjeka. Možemo, ne znam, primam ljubav bližnjih u obitelji, primam od Boga, primam od
od prirode neke, kao lijepi trenutak. Jel? I to ispunja čovjeka. Dakle, naš redoviti život sastoji se i od davanja i od primanja. I to čini život smislenim. Jel? Svaki put kad se mi malo ustegnemo i kad ne želimo davati, kad počnemo misliti na sebe, šta se događa? Postanemo malo i nemirni. I tad ono, u stvari, nismo baš na onoj liniji života nekako tako. E sad, treća skupina vrijednosti su one koje se događaju u, da tako kažem, ekstremnim situacijama u životu, kada je osoba prikovana za bolnički krevet, kad boli od neke teške bolesti i kad su životne okolnosti takve da jednostavno osoba ne može nešto stvarati, ne može baš nešto kušati, ali šta tada može? Može zauzeti stav prema toj svojoj situaciji. Da bih to oslikao, ispričat ću o Viktoru Franklu. On je, dakle, kao mladi liječnik, neurolog, psihijatar, završio u koncentracijskom logoru u Drugom svjetskom ratu. Neko vrijeme je, zahvaljujući svojoj profesiji, bio u mogućnosti pomagati ljudima i ostao na čelu te klinike, spašavao živote tako što je mijenjao dijagnoze, jer Nijemci su, odnosno nacisti su, ubijali sve ove koji su imali psihičke dijagnoze, on je prepravljao te neke dijagnoze kako bi spasio ljude. Tad je već imao napisanu svoju knjigu, dakle svoju ideju o logoterapiji, dakle logos bi bilo ono grčkom značenje riječ, ali isto tako i smisao. I logoterapija bi bila liječenje uz pomoć smisla. Kad čovjek ima smisao, onda može podnijeti svašta. Ako nema smisla, džaba mu sve, problemi su tu. Jel? I onda se mogu ti problemi bez smisla odražavati na psihičkoj razini. Dakle, on je imao već tu knjigu napisanu o toj svojoj logoterapiji i imao je, dobio je vizu za Ameriku. Mogao je ići u Ameriku. Sam početak je, dakle, rata, Židove zatvaraju, on je još bio na slobodi. I u tome biranju šta će, kako će, dolazi doma i vidi neku kamenu ploču, komad, jedan kameni, pita oca što je to, kaže to je ploča od 10 zapovjedi iz židovske sinagoge, iz naše sinagoge, koju su nacisti srušili i zapalili. I on je uzeo to i gledao i tata mu kaže, znaš ko je to, to je dio od 4. Božje zapovjedi, poštuj oca svoga i majku. I njemu je to bio odgovor na tu njegovu muku, hoće li otići i posvetiti se onda toj svojoj logoterapiji ili će se posvetiti tu obitelji i ljudima koji pate i pomoć koliko može. I onda je ostao, to mu bilo razlog da ostane. I onda je završio koncentracijskom logoru. I tada on nije mogao stvarati, nije mogao doživljavati, jel? Mislim, doživljaj su bili više nego loši. Ali šta je, zauzeo je stav prema tome. Dakle, on je u onim trenucima kad je bi mogao, rukopis knjige je ponio sa sobom u kaputu, naravno sve smo to uzeli tamo, i on je onim noćima, i osobito kad je bio i bolestan, kako ne bi zaspao od groznice i vjerojatno umro, onda sastavljao predavanja. Dakle, i u rukopisima, natuknicama pisao opet tu svoju knjigu. Dakle, to je njegova misija bila, kad iziđe jednog dana. A druga stvar, što je svaki dan radio? Hrabrio te ljude tu, one koji bi klonuli. Dakle, našao, to je bio njegov smisao. Dakle, vidimo tu da ne možemo dobiti smisao od nekog drugog, nego određena konkretna situacija i koji je moj odgovor na tu situaciju. I tu vidimo da su mi itekako kreativni. On mogao je, kao i neki što su činili, sjest, plakati, kukati, proklinat, ne znam nija šta već raditi, predat se. Bio u situaciji da je nešto drugo mogao raditi. Dakle, promijenio je svoj stav spram toga. Dakle, evo, tu je pronašao taj svoj smisl. Kako je to moguće? Evo, zato što je čovjek slobodan od uvjeta. Dakle, normalno, nije apsolutno slobodan, ne može. Ali slobodan je kako će se odnositi prema stvarima. Slobodan je na koji način će se odnositi prema nevoljama u životu. I mi svi imamo to iskustvo da kad su neke nevolje, ili kukamo ili kažem Bože hvala ti. Možda prvo kukamo pa onda kažem Bože hvala ti kad se iskukamo.
ali, ovoga, ali svakako da u sebi razlikujemo to i imamo to iskustvo. I kad je unuk pitao Viktora Frankla, dida, pa šta je posebno sad u tom tvom, što ti to govoriš i pišeš, onda mu je rekao, ništa. To je samo mudrost koju svakodnevno ljudi žive, koju sam ja malo uobličio u neki znanstveni sustav. Dakle, svaki čovjek se zapita o smislu. Možda ne na sad ovako da sjedne, ali svako osobito onim nekim težim situacijama donosi odluku kako će dalje. Odnosno, mora donijeti odluku jer ne ide spontano ništa ili spontano ide samo gore. Jel, Frankl je tu prepoznao tu čovjekovu mogućnost, ne negirajući da smo mi uvjetovani i svojom biologijom, dakle onim nasljednim osobinama koje dobijemo od roditelja, uvjetovani smo odgojem, odnosno okolinom u kojoj živimo, uvjetovani smo načinom na koji nas roditelji odgajaju, svim onim situacijama kroz koje smo prošli, ali ostaje taj jedan dijelić naše slobode. Na koji način se odnositi prema svemu tome. I što više se opredjeljujemo za tu slobodu, dakle što se više vježbamo u tome, sve više smo slobodni. Mi možemo reći, ne mogu ništa, ja sam takav. Dijelom jesam takav sam, ali mogu nešto promijeniti, mogu, možda ne mogu sve, ali postoje evo to zrno slobode, da tako kažem. I to je onda nešto na čemu Frankl radi. Dakle, ako nije to duhovno, to ono najdublje u čovjeku usmjereno prema nekim vrijednostima, nastaje, on to naziva egzistencijalna frustracija. Kako to izgleda u praksi? Ljudi zadovoljni, žive normalno nekako, život ide, jeli, obitelj je tu, posao, djeca i tako dalje. I u podlozi svega jest nekakva doza nezadovoljstva, koja se pripisuje, eto, navici života, već smo ono, dugo u braku, zajedno smo i tako dalje, nema ništa dublje u svemu tome, jer nema, nekako se živilo po navici i kao da nedostaje još jedan dodatni angažman tu. Jel? I to sad nije da to neko, kako, ne mogu, opet ću reći to, ne može nitko drugome dati neki, ne mogu ja reći vama tvoj smisao je to, ili vi meni tvoj smisao je to. Kad ljudi dolaze kod mene tamo ili kod ovih što se bave logoterapijom, mi ono što pokušavamo je otvoriti ljudima oči za tu stvarnost, da postoji ta stvarnost. Kako se to manifestira u nekim drugim oblicima? Jednom je došla jedna žena koja je imala određene psihičke poteškoće. Pazite, kad dođe čovjek od mene, ja ne kažem što god ta osoba meni kaže, ja ne kažem, a dobro, to ti je pitanje smisla. Jer nije svaka psihička poteškoća prouzročena pitanjem smisla. Ali neke jesu, treba sad to malo razlikati. Dakle, osoba dolazi i predstavlja s tom određenom psihičkom poteškoćom i sad mi pričamo i sad gledamo kako to uopće došlo do toga. I ajde mi to nekako tako zaokružujemo, shvaćamo i tako dalje. Kad odjednom šta? Nekako smo, eto, to su sad ti momenti milosti kad se otvori jedna ta dublja dimenzija. I gdje u stvari u konačnici, iako je uredan život, sve odmah kad se dođe, onda se pita kakva je životna situacija, sve je uredno. Ja. A u pozadini svega je stajalo to pitanje smisla. Koji je smisao? Kad se čovjek zapita o smislu, to je najdublje ljudsko pitanje. To nije znak bolesti, da se ne biste vi sad prepali. Ja. Dakle, to je najdublje ljudsko pitanje, jer jedino čovjek se može zapitati o smislu. I kako ćemo mi sad znati koji je ispravni moj odgovor ako sam već pozvan dati odgovor? I to Frankl kaže, imamo organ smisla, to je savjest. Savjest je taj glas, kako on kaže, glas transcendencije,
glas onostranoga koji mi govori i ja to shvaćam i on govori intuitivno, dohvaćam taj smisao. I ovoga, ja dohvaćam koji je moj odgovor na tu određenu životnu situaciju na koja me evo zatekla. I tu me sad tu upravlja savjest, gdje ja preko savjesti kao organa smisla dajem odgovore na ta određena pitanja. Dajem odgovor kako? Svojim životom. Može li čovjek pogriješiti u odabiru tog odgovora? Može li krivo čuti glas savjesti? Može. Frankl opet kao mudri židov upotrebljava sve to pismo i kaže kad se prorok Samuel, kad je bio mali, pa kad ga je Bog zvao Samuele, Samuele, on je išao kod Elija i rekao, Eli, evo, zvao si me, ovaj, nisam te ja zvao, vrati se. Onda ovaj opet dolazi kod njega, pa nisam, tako da... I kaže, Frankl tumači kako i prorok u svojoj ranoj fazi života nije razlikovao jasno taj Božji glas. I da mu je trebalo vodstvo kako bi on mogao prepoznavati taj glas transcendencije. Trebala mu je pouka. Ja. I to je u stvari nekako rečeno da za prepoznavanje tog glasa se hoće malo i truda, hoće se pouke, hoće se roditelji prvenstveno su ti koji to uče čovjeka slušati onaj unutarnji glas, onoga iznad. Ja. I tu dolazi čovjek onda do tih odgovora. I kaže Frankl, ne možemo nikad biti sigurni, moramo se to i crkva uči, da moramo slijediti taj glas savjesti. Ja. Hoćemo, jesmo li mi u pravu, odnosno je li to sve u redu, ne znamo, nego tek na kraju života kada se spusti zavjesa i onda se vidi gdje smo, što smo, jesmo li dobro, jesmo li dobro živjeli. Ali to je nekako rekao bih rizik, odnosno slušam taj glas savjesti, nemam drugoga, uvijek u nekakvoj, možemo reći, poniznosti da to što bolje shvaćam i što bolje živim. Ali na kraju ćemo onda saznati sve, kako je, gdje smo, šta smo i kako smo. I tu potrebuje jednu drugu sliku. Kaže, život je poput jednog dobrog filma koji ima ono, nekakav krimić, koji je vrlo zapetljan. Jel? I tijekom cijelog filma do samog kraja ne zna se tko je što učinio, kako će film završiti. Jel? I tek tako i mi, možda pojedine sekvence naših života ne možemo razumjeti, ne možemo povezati zašto se ovo dogodilo, zašto ovo nije, kako ovo, kako ono. Ali na kraju ćemo tek na samom kraju stvari vidjeti taj cijeli film našega života i taj kraj će onda povezati sve te dijelove. Ali da bi taj kraj bio naravno dobar, pozvan je čovjek sada živjeti taj smisao, da to tako kažemo, svoj unutarnji poziv. Frankl je, to sam spomenuo, dakle bio u tom logoru, ubili su mu neposredno pred odlazak u logor, dakle godinu prije se vjenčao, ubili su mu ženu, ubili su mu roditelje, brata, sestra jedna ostala živa i živjela je poslije u Australiji. Dakle, nakon izlaska iz logora bio je jako loš. Napisao je knjigu, možda ste je čitali, Čovjekovo traganje za smislom. Prije se ta knjiga kod nas izdavala i prodavala pod imenom Zašto ste niste ubili? I drugi naslov, Život uvijek ima smisla. To je, dakle, tri naslova, ali ista knjiga. Možda ova zadnji naslov u stvari i najviše odgovara smislu tom izvorniku. I tu je rečeno kako je to u podnaslovu stoji iskustva psihologa u koncentracijskom logoru, gdje on praktički opisuje sva ta stanja kroz koja su ljudi prolazili, gdje opisuje praktički kroz svoj život tu logoterapiju. Ja. I praktički on na svojim, na sebi samome testirao vrijednost toga. Ja. I to je na neki način ono što je, ja bih rekao, garancija na neki način. Dakle, nije to tek neka priča, on to ono baš na svojoj koži duboko. I onda je rekao, pa ako sam ja kao čovjek to mogao, to može svako ono.
Dakle, nije po ničemu, mada sad opet tu svaki je različiti, ja mislim da svaki ima nekako svoju misiju. Ja isto vjerujem da ti pojedini ljudi koji evo otkriju ili doprinesu čovječanstvu na jedan poseban način, da imaju neki dar, možda malo veći nego mi koji to samo koristimo i dalje nekako pokušamo to prakticirati. Ali evo, zato mislim da evo, on to imao taj dar, da može to razumjeti, ali to ne umanjuje njegovu muku, njegovo življenje. Poslije nakon toga se oženio kasnije sa jednom bolničarkom, medicinskom sestrom iz svoga odjela. Ona je bila katolkinja i onda ima tako vrlo lijepih epizoda iz njihovog života. Prije nego što je bio u logoru, on jako poštivao tu i židovsko-kršćansku tradiciju i kulturu. Odgajan je tako, odgajan je u gimnazijama gdje su se nekako klasične stvari učile. Kad je umrla jedna djevojčica od njihovih prijatelja, oni su bili katolici, on je išao platiti misu za nju, zato što je htio da se ta molitva moli u vjeri te osobe, u vjeri njezine obitelje. Dakle, jedno vrlo nekako lijepo, jel, nešto posebno. Kako mu je ta žena bila katolkinja, mislim sad bila katolkinja, nego evo sad ne znam kako su stvari, kako je došlo do toga, ali dobili su poziv od pape Pavla VI da ih i primio ih je u privatnu audijenciju, jel, što je bilo nekako, jel, posebno, i papa mu je zahvalio za logoterapiju i za sve to što on čini po svijetu s time, dakle, nešto jako, jako lijepo. I kaže, kad su se onda rastajali, onda kaže, papa, njemu molite za mene, jel? Na što se naravno supruga totalno rasplakala i sva bila u suzama, ali evo govori kako je Frankl bio pristupačan čovjek, kako je bio, evo, blizak sa svemu onome što u sebi nosite zaista istinske vrijednosti, što je prepoznavao i u crkvi, kao bi rekao, prijateljicu, da to tako kaže. Dakle, evo, nije u tome nailazio na nekakva suprotstavljanja. Po izlasku je onda još tako par, mislim da su te zgode iz njegovog života u stvari živi primjer tog njegovog stava koji se kasnije pretakao u logoterapiju. Bio je strastveni alpinist. Volio je planinariti, ali kako je bio Austrijan, dakle nije ovo išao nam tipa Mosor, nego tamo verao se sa onim klinovima, užetima i tako, dakle baš alpinizam. I čak je po njemu nazvana jedna staza koju su oni i sad neki njegovi ti prijatelji prvi prošli. Ja. Ne mogu sad točno sjetiti, u 70. godinama svog života, ili 80. tu je negdje, je položio za šta? Za pilota. Zašto? Zašto se bojao visine? Dakle, on je praktički radio to, dakle, nazvao je to prkosna moć duha. A to je sljedeća stvar, da čovjek, dakle, mi imamo tjelesno-psihička nagnuća, jer kad osjećam strah, to je jedna psihička stvarnost koja se reflektira u mome tijelu. Jel? I često strah blokira čovjeka. Ovdje je on shvatio, ako je čovjek duhovno biće, dakle, da čovjek može odlučiti da će djelovati suprotno tome strahu ili unatoč tome strahu ili usprkos tome strahu. Dakle, nije strah zadnja, nego ja se suprotstavljam i izazivam taj strah. To je poslije poznato i u drugim terapijskim školama. Dakle, kad god nas nešto plaši, mi tendencionalno bježimo od toga, jel? Dobro, mislim, nećemo se izlagati smrti, jel tamo, ne znam, gori vatra, pa ćemo mi ići pravati, ne to. Nego ćemo ovoga prepoznavati, na primjer, ako imam strah od, ne znam, letenja, dobro, ili bilo koji sad neki strah od zatvornog prostora, je jedan tipični strah. Baš zato što se bojim, iću prema tome kako bih pokazao sebi da sam ja veći od tog straha. Jel? I on je to nazvao paradoksalna intencija. Dakle, paradoksalno je da želim ono čega se bojim. Jer kad to tako radim, pobjeđujem to. Jel? Mi ne možemo pobijediti ništa tako što bježimo od toga. I tu je vidio, evo, tu mogućnost toga
čovjekovog nadilaženja samoga sebe. I svaki put kad čovjek nadilazi sam sebe, kad izlazi iz sebe, sebe ostvaruje. Kaže, život je čovjekov kao oko ljudsko, kao organ. Oko samo sebe ne vidi. Tek kad oko oboli, onda čovjek vidi to svoje oko. Ali kad vidi oko, onda ne vidi ništa iznad sebe. Dakle, kad god je čovjek dobro funkcionira, onda je on usmjeren prema ovome, izvan sebe. Ja. Mi živimo danas u kulturi koja je izuzetno usmjerena prema sebi. Jedan iznimni individualizam. Ja. Logoterapija je baš suprotno toga i uvijek upućuje prema drugome. I kaže, ja se mogu ostvariti samo ako izlazim iz sebe u susret ti osobi koju ću ljubiti ili Bogu kojemu ću služiti. Bez toga se ne može čovjek ostvariti. To kušamo isto tako iskustveno da nije baš lako i zato je potrebna odluka. To je nekakva stvarnost koja evo traži odluku. A možemo se odlučiti zato što smo u sebi slobodni. Mi imamo, dakle, nagnuća. Ja mogu biti slobodan tek u odlučivanju. Mi nemamo apsolutnu slobodu da bismo sada mogli sve i svašta letjeti ili šta ja znam. Ali unutar tih nekih zadanih mojih životnih mjera imam odluku i odnosno imam slobodu za što ću se odlučiti. Na koji način ću susretati ljude. Ja mogu kao kršćanin reći ću susretati ljude s ljubavom. Danas ću ljubiti ljude. Mogu reći danas ću proklinati ljude. To su ono baš totalno dvije suprotne. Ali mogu to reći. Mogu se ponašati tako. Dakle, evo, to je Frankl prepoznao kao, on je to nazvao da je to bolest suvremenog doba, ta besmislica. Istraživanja su pokazala na osobama u Sjedinjenim Američkim Državama, studentima koji su pokušali samoubojstvo, na pitanje zbog čega su to pokušali, da im je nedostajao razlog za život. On, Frankl, citira Nietzschea. Nietzsche je bio ovako jedan žestok filozof i rekao je, ako znam zašto, mogu nadvladati svako kako. Dakle, ako imam ja razlog zbog kojega ću živjeti, onda nema prepreka. Prepreke, to nam može biti isto tako nekakav čitač. Ako imam neku prepreku, koliko mi je važan onaj motiv kojega ja želim živjeti, ostvarivati, koji je to glavni razlog tog mog življenja. I tu evo se kriju neke stvari koje su vrlo lijepe, poticajne, motivacijske. On je mogao puno toga vidjeti više i dalje zato što je imao Freuda. I kaže, za njega je Freud bio čovjek koji je poput Kolumba otkrio Ameriku. Samo je on mislio u stvari da je Kolumba je otkrio novi kontinent. Kolumba je mislio da je to Indija. Jel? Tako je prema Franklu Freud otkrio nešto potpuno novo do tada nepoznato u promišljanjima, u razumijevanju čovjeka. Samo je neke stvari krivo imenovao, neke stvari nije dobro prepoznao, ali je skroz novo nešto, otvorio jedno novo područje. I on sebe uspoređuje kao malog patuljka koji se popeo na leđa, sjeo za vrat jednom gigantu i zato što sjedi na njegovim leđima može vidjeti puno dalje. Dakle, zahvalan je tom znanju, svom tom iskustvu koje je bilo prije njega, kako bi mogao, koje mu je omogućilo da vidi dalje. Dakle, nije Frankl da sad kaže sva ta psihologija, sva ta istraživanja, sva ta znanost do njega da ne valja. Ne, to je sve uključeno. On kaže, logoterapija je ta da daje samo ono što nedostaje ovim ostalim psihoterapijskim pravcima, a to je to ono najdublje, ta duhovna dimenzija, to ta osoba. Jel? Jer često možemo usporediti kao, na primjer, auto. Jel? Auto može biti dobro, funkcionalno, recimo tijelo auta je dobro, recimo da je motor psiha čovjeka, odnosno psiha, motor kao konstrukcija je tijelo, motor je psiha. Jel?
A sad osoba, to je taj vozač koji odlučuje gdje će ići s tim autom. Jel? Tijelo može biti dobro, psihički aparat može dobro funkcionirati, mogu misliti. Jel? Ali ko je ta osoba koja misli? Što je to što misli? Jel? Kao što je ono najdublje koje omogućuje meni pogled na svijet, razumijevanje, doživljavanje, sve to je ta osoba. Jel? Ali moje osobe nema opet bez psihičkog i tjelesnog. To nije, ne mogu ja biti samo duhovan. Ako sam ja samo duhovan, znači da sam mrtav. Dakle, moje duhovno se izražava kroz psihu i tijelo i to je jedinstvo. Idealno je da to funkcionira skladno. Jel? Ali napominjem, čovjek ima mogućnost oduprijeti se strahu i to je ta prkosna moć duha, jel? Kako on to naziva. Jel? To ste sigurno doživjeli sami. Činili ste nešto što vam se nije činilo, jer ono što ste odlučili činiti je bilo puno vrijednije zbog čega ste to činili. Jel? Makar vam se nije dalo ili je bio ovakav ili onakav otpor. Jel? Ta otpor može biti u okolini. Mogu nas, ne znam, uvjeti, odnosno ljudi s kojima živimo, sredina, kultura, uvjetovati da nešto činimo, mi se možemo oduprijeti. Ali ne mogu se oduprijeti da se ja direktno borim protiv toga, jer to nije smisao toga, nego se ja borim protiv toga tako što ostvarim neke druge vrijednosti. Jel? Borim se za nešto, a ne protiv. Jel? I to je ta velika stvar. Druga stvar koju Frankl kritizira jest stres. Vi ste isto svi pod stresom, jel tako? Stres je opće prihvaćena kategorija, svi smo u stresu i stres, jel? Pa se onda nastavimo nekako, danas je to, sve se svrstava pod stres nekako, jel? To je počeo, dakle kad čitate Frankl je pisao već, dakle prvu knjigu je napisao prije koncentracijskog govora. Onda je pisao, nakon što je izišao, pisao te knjige 40, 50, 60, 70 godina, to kao da čitaš sada nekako tumačenje mentalnog i duhovnog stanja ljudi, situacije u društvu, eto samo možeš možda po nekim terminima zaključiti, ne upotrebljava internet, na primjer, nigdje, možda to još tad nije počelo funkcionirati. Ali kritizira taj stres koji je kao, jer je proizišla od Freuda i od tih materialističkih, da tako kažem, svjetonazora, koncepcija da čovjek mora biti smiren, odnosno da ne smije imati stres, odnosno da život stvara napetost, a cilj života je riješiti se napetost. I onda čovjek stalno teži nekakvom počivanju. Ja. On kaže da je to pogrešno. Kaže da i to znanost druga i medicinska i psihologija općenito sad smatra da ne postoji samo loši stres, nego dobri stres. EU stres, tako zvani. Ne Europska unija, nego ne znam zašto. EU stres. Ja. I to je dobri. A u čemu je tu sada poanta? U tome što čovjek, bilo tko, da bismo bilo šta mi ostvarili, mi se moramo angažirati za to. Mora postati neka doza napetosti koja me pokreće kako bih nešto ostvario. Dakle, ne mogu ništa ostvariti ako ne uložim nekakvu napetost. Jer ako hoću hodati, moram napinjati mišiće, kretati se, ulagati nešto. Jel? I što su veće te vrijednosti, to je veći izazov, veći napor, veći angažman. Jel? I tu je pogrešno sad htjet ne biti angažiran. Jer to je kontra naravi čovjeka. Mi smo upravo stvoreni kako bismo bili angažirani, kako bi bili napeti. Sad naravno ne preko svake mjere. Jel? Tu sad se hoće i malo mudrosti neke za jedan uravnotežen, da tako kažem, život, ali koji svakako da bi uravnotežen mora biti napet. Jel? I opet uzima sliku glazbala, jel? Da bi te glazbala davala zvuk, žice mora biti napet, ne možeš ih olabaviti, eto, da se ne umaraju. Jel? Tako je naše živote mora biti nekako usklađen, jel? Dovoljno napeti, a ne sad prenategnuti da puknu. Ali ako nisu nategnuti, ne možemo davati tona. Jel? A nategnuti će biti svaki put kada mi sebe ostvarimo kroz naš poziv. Jel? I tu kaže kako će čovjek znati što je njegov poziv. Jel? Kaže, neka radi ono, to citira Goethe opet, on tako kao austrijska kultura, jel? Kaže, neka radi ono što je dužan činiti. Ne znam sad to ono lijepo
da ima citac. Nek svako radi ono što je dužan činiti i tu će otkriti ono što je pozvan činiti. Ono što bi trebao biti. Naprimjer, evo uzeti sad ja svećenik, sad ja se ono pitan koji je moj poziv. Šta bi mi rekli? Radi ono što ti je poziv već u sebi. Dakle, i molitva, i ovo, i ono, jedno, drugo, treće. Tu ćeš otkriti koji je tvoj poziv. Dakle, malo se suprostavlja nekoj pretjeranoj kontemplaciji, onom negativnom smislu, kao ono, sjedim i sad šta ću, ne znam. I znaš šta ćeš, svako ima svoju nekakvu zadaću. Jel? Student zna da treba studirati. Jel? Ne znam, Petar zna da treba snimati. I to je, mi se, stalno se sebe otkrivamo tako što sebe dajemo. Dakle, ne mogu ja shvatiti sebe tako što, ne znam, stalno sjedim i razmišljam ko sam, što sam. Ja sebe mogu shvatiti, upoznat tek ako sebe dajem nečemu ili nekomu. I to je ono, ili ljudima, odnosno nekoj osobi s kojom ću stvarati obitelj, ili sebe dajem Bogu, gdje ću opet stvarati nekakvu obitelj. I to je nekako ono, u konačnici taj temeljni poziv. Postoji nešto što Frankl naziva noodinamički luk. A noodinamički luk kao nos, opet duh, kao neki duhovni luk. A taj duhovni luk je između onoga što sada realno jest i onoga što bi trebalo biti. Dakle, svatko od nas sad u ovom trenutku jest nekakav, jel tako? Svi smo manje više savršeni. E sad onaj mali dijelić koji nam fali za potpuno savršenstvo jest neki ideal. I ostvarivanje tog ideala, ostvarivanje onoga što bi svatko trebao biti, mi možda u kršćanstvu smo pozvani, ne možda, nego evo, pozvani smo na svetost. Sad, razlika između onog realnog stanja trenutačnog i svetosti zove se noodinamički luk. Dakle, to je povezano s ovom napetošću, jel? Ako nemamo neke visoke stvari, odnosno mi svi slutimo kakvi bismo trebali biti. Jel? Mi svi bismo voljeli biti malo bolji, prepoznajemo neke loše stvari, imamo neku i ideju kakvi bismo htjeli biti. E sad ono, razlika između onog realnog i onog je noodinamička ta luk ili napetost. Jel? I to je ono što me motivira, što me pokreće. Jel? Sad tu isto tako mogu doći unutar svega toga mogu doći neke psihičke smetnje. Frankl kaže da kad nema tog, kad nema smisla u čovjekovom životu, pojavljuje se ta noogena neuroza, egzistencijalna frustracija. Ali ona se manifestira preko psihe. Dakle, ne može se ta neuroza ili frustracija manifestirati nikako drugčije nego kroz neke psihičke smetnje. Naprimjer, depresivnost, panične poremećaje, anksioznost. Pazite sad, to ne znači da je svaka od ovih nabranih smetnji prouzročena nedostatkom smisla. Dakle, to treba razlikovati. Nije sve, dakle, onda bi to bilo prejednostavno. Jer nije samo jedan razlog nečije bolesti. Ali treba uzeti obzir i to da se ta nekakva nedostatak smisla može jedino manifestira kroz nekakvu bolest. Ili se može neko potencijalno bolesno stanje još više razviti ako nema ovoga. Isto kao što se neko bolesno stanje može itekako pod pomoći u liječenju s tim što čovjek ima neki razlog zbog kojega to čini. Naprimjer, vjera. Naprimjer, ljubav prema bližnjima. Naprimjer, nekakva misija koju čovjek treba ostvariti. Dakle, naše to duhovno stanje unutar ovog stvorenog razloga koga živimo itekako utječe na to naše psihičko stanje i tjelesno stanje. Psiha i tijelo uvijek idu skupa. Ako se ja bojim, to se registrira na tijelo. Ako sam opušten i psihički, mentalno, registrira se na tijelo. A duh je svoj. On može ovako, može onako, kako izabere. Eto, ali to je opet ono što smo već rekli, vježbanje u svemu tome. Kad se dogode, a događaju se nekakve prilike ili neprilike u životu, uvijek ono na kraju ostane pitanje, dobro, što ću ja sada učiniti?
Nek ne valja ovaj, ne valja onaj, ne valja u zajednici ovi ili oni, na poslu ovi ili oni, i u obitelji ovi ili oni, dobro, ne valja, evo, slažemo se. Kako ću se ja sada odnositi prema njima? Ja? I tu sad možemo povezati to jako lijepo s našim kršćanskim pozivom. Nek su svi okolo mene baš ono loški, jel da? Ima dana kad tako mislim, ali to smo prije mislili, sad više ne. I ja mogu reći, dobro, aj onako u svoj, eto, niko ništa ne velja. Ali šta, koji je moj sada stav, kako ću se ja odnositi prema tim ljudima? I to je ta moj dio odgovora prema životu, odgovora prema Bogu, odgovora prema sebi samo. Kako ću, i odgovornog življenja. Kako ću se ja odnositi prema drugome? I sad ću to povezati skroz s evanđeljem. Ko tebe kamenom, ti njega kruhom, jel? To je taj izbor kojega možemo činiti. Ako te proklinju, blagosiljaj. Mogu ja po naravi stvari i ja htjeti proklinjati. Jel? Ali imam tu sada dimenziju duhovnu i ljudsku i božansku, sad smo malo povezali, gdje nam je jasno da mi imamo drukčiju mogućnost biranja. Da imamo tu slobodu. Ne moramo oko za oko, zub za zub. Jel? Naravno da sad Frankl kaže, pitanje smisla je mjesto gdje se susreću logoterapija i religija. Einstein je rekao, već pitanje ili razmišljanje u smislu života jest religiozna stvar. I to je ono što je, nama je, meni osobno isto, evo, nama kršćanima je ta logoterapija vrlo bliska zato što nam objašnjava onaj antropološki, dakle onaj ljudski dio kako to funkcionira, kao i druge znanosti, ali je ove druge psihologije, da tako kažem, s tim što Frankl ima jako, jako veliku tu antropološku, filozofsku utemeljenost koja je praktički ona koju mi isto učimo na teološkim fakultetima, da je čovjek duh, duša i tijelo. I to je Pavel, konačnici, spominje te tri dimenzije. I to je nešto što je onda blisko, jako spojivo sa našim življenjem, odnosno ja vjerujem da će mi Bog pomoći. A hoće li sad Bog pomagati tamo gdje bih ja mogao pomagati? Razumijete? Dakle, nije ovo sad da mi uskraćujemo Bogu prostor u svom životu, nego kao ona prispodoba o talentima. Imam pet, evo od svih pet sam dao, eto o tome se radi, da sve one svoje sposobnosti uložimo u to. A Bog će onda, vjerujemo, nadoknađivati što nedostaje, ono svu tu našu nesavršenost. Ja. I dakle, ono je glavno naše pitanje, jest kako ja živim u konačnici, opet dođemo do nekog temeljnog kršćanskog pitanja, kako ja živim, kako ja odgovaram na izazove života, na koji način se ja nosim sa problemima na poslu, jel? Koji je moj odgovor na to? Zašto sam izabrao taj odgovor? Koji u sebi to vrijednost nosi? Ili jedno jako važno logoterapijsko pitanje jest kad umrem jednoga dana, koje bih vrijednosti volio da sam ostvario u svom životu? Što je to što bih ja volio da ostane iza mene? I kad mi tako to postavimo, onda vidiš da ima tu, kako bih rekao, otvara se jedna životna perspektiva ostvarivanja vrijednosti, jer kroz to ostvarivanje tih vrijednosti sebe ostvarujem, realiziram. U stvari ja mogu to sebe ostvariti jednako angažirano živim svoj poziv. Ja. Bio to sad koji poziv, svaki ima svoj neki specifični. Ja. Evo, Mirjana, tako, pitala je s kojima se problema susrećem najčešće u savjetovalištu. Pa nekako u zadnji možda godinu je malo više, nekako su to bračni problemi. Dolaze parovi ili dolaze pojedini članovi tog bračnog zajedništva, gdje su, neću ja sad reći, izgubili su smisao, ali je, samo što ne možemo mi sad pričati tamo o tom smislu na ovako direktan način, jel? Zašto? Jer postoji i druge. Dakle, ja sam, evo, psiholog, svećenik, psiholog, logoterapeut. A sad nije baš da samo ja logoterapiju tamo prakticiram.
kad stoji čovjek ispred mene, onda ja što god znam tamo upotrebljava samo da bude. Naravno da ima jedna sad ova doza veća ta logoterapija, ali ti trebaju nekad i druge te stvari. I tu vidimo koliko u stvari fali možda taj zajednički nekakav smisao. Jel? Ili se često dugo godina živi, pa se stvari ono nekako talože, kao gure pod tepih, jel? Pa onda nakon godina nema više tepiha, malo ga, jel? A ima još stvari za guru tisnu. Jel? I onda, šta ćemo, vidi se. Jel? Kupiš novi, ali opet malo. Eto, nema već. I to se, evo, to nekako stanje se taloži. Druga stvar, vrlo, vrlo često u svemu tome, što se ne poštivaju razlike muškaraca i žena, odnosno što muškarci ne poštivaju žene u njihovoj različitosti, a ko sad treba koga, što se rekao? Sad žene, muškarci. Zašto? Mi svi imamo, svaki ima svoje naočale, ne samo sad ove optičke, nego svaki ima svoj način iščitavanja svijeta. Jel? Svi mi nekako pretpostavljamo da i onaj drugi misli kao ja. Jel? A drugi ima svoju optiku, svoj, onda tamo jedan kaže, muškarci imaju malo plavkaste, žene imaju malo ružičaste. Jel? I onda se uvjeravaju, vidiš da je plavo, ne, vidiš da je crveno, i tako to nastaje. Dakle, to očekivanja, evo da to tako kažem, očekivanja da drugi čini, radi, osjeća ono šta i ja to živim. Jel? Očekuje se ono da se razumiju bez ikakvog napora. Jel? Da sve će ono se zna šta ko misli, mada uvijek je u braku muž i žena znaju što ono drugo misli. Jel? Dakle, to je malo komplicirano. Ali evo, s tim sam susrećen. I dobro to bude. Bude korisno. Mislim, velika stvar ako dođu njih dvoje zajedno. Jel? To je već velika, to je već gotovo... Molim? Koliko često dolaze? Zajedno. A, jedno maksimalno. Zato što se počne svađati. Pa onda ne može se rađati. Dakle, vidite, ja imam svoje roditelje, svoju povijest, svoj način komuniciranja, tako da svatko od nas ima to svoje. I totalno je različito od drugog, ne baš totalno. Svaki ima svoje neke rane, svoje povrede, svoje želje, nade, iskustva. I kad se to dvoje sad ne uklapa baš najbolje, a pušta se da se dugo to tako vodi nekako paralelno, onda se tu toga nakumulira. I nije to lako onda raspetati. Nije baš, temeljna je stvar da hoće, to je glavna stvar, i da hoće jedno i drugo, i to je onda se da stvarno tu raditi. Mučno je kad dođe jedno i vidi i želi se to jedno promijeniti, a drugo ono baš ništa ne želi. Drugo ne shvaća da je nešto pogriješio ili pogriješio. Eto, tu su tako te nekakve poteškoće. Ali glavna stvar, evo, velika u stvari da dođu oboje, to je ono ključno. Često tu mi je od pomoći, samo to opet, znate, ne možeš baš sve odjedanput i sa svima, jel? Ali meni je pomoglo za razumijevanje isto tako i braka i tih dinamika iz Svetog pisma, navještenje kad je bilo. Jel? Marija prvo Bogu kaže da i onda ide s Josipom. Jel? A Josip isto tako muči se s Bogom, on bi nju otpustio. Jel? I onda kad se tamo Bog mu objavlju s njom, on prihvaća, Bogu kaže da je. I dakle, nije sad to da ljudi u braku, jest uvijek i pitanje da Bogu ili ne u braku, jest isto tako i prekid nekako tog odnosa s Bogom. Je. Dakle, tu isto to neštima. Je. I kad realno malo zagrebeš, ono je, postoji tako tu ta nekakva problematika. Je. Dakle, to mi se ovako
I onda negdje pozoveš nekada i na taj sakramenat kojega su sklopili ljudi, jer su tu preuzeli odgovornost da će živjeti, jel, to. I to ima ona zgodna knjiga koju vjerujem da ste čuli, slušali, čitali, ona Ljubav i poštovanje, gdje je isto tamo jedan taj savjetovatelj protestantski u Svetom pismu prepoznao ključ braka. Kaže u poslanici, sad ću ne faliti, ali u jednoj od poslanica, ili Pavlovoj možda, kaže, muževi, ljubite svoje žene. Dakle, zapovjed muškarcu jest da ljubi ženu. A zapovjed žene, poštujte svoje muževe. Vidite sad tu kako je to, reklo bi se, ljubite. Jer? I tu nastanu problemi, zato što žena hoće biti ljubljena. I sad, na primjer, muž nju ljubi. Ona iz svoje perspektive ljubi njega. Kako ga ljubi? Načinom na koju on nju ljubi. Ali njemu treba poštovanje. To je sad tako mala čini, jer i u poštovanje prisutna je ljubav. I u ljubavi poštovanje. Primjer za to, obično to ljudi ovako za shvatit, kaže, kad pitate muškarce, bili oni htjeli u poduzeću gdje su sami muškarci, bili oni voljeli da ih njihove kolege vole ili da ih poštuju? I muškarci redovito odgovaraju da bi volili da ih poštuju kolege. I tu kad nema poštovanja prema muškarcu, prema mužu, muž ima manje ljubavi. Jednako, nije tu bitno ko počinje. Kad on ima manje ljubavi, ona njemu ne vraća poštovanje. I kad se to malo krene, postoje samo dvije mogućnosti. Ili ide u plus, pa ko ima dobit će još više, ili ko nema, oduzet će mu se što ima. Dakle, ako nema ljubavi, nema poštovanja. Nema poštovanja, nema ljubavi. Nema ljubavi, nema poštovanja. Negativan krug. Pozitivan je kad bilo ko to prepozna i počne vraćati to poštovanje, odnosno ljubav. Ljubav rađa poštovanje, poštovanje ljubav. Dobro, evo, ja bih zahvalio Borisu, ja znam da bi on mogao ovako još par sati bez problema, ali evo, hvala.